Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Mate Kosor i želim vam izložiti rezultate ankete koje smo proveli među putnicima na trajektu između Zadra i Preka. Sami rezultati su dostupni svima na internetu, a ovdje ćemo pokazati jednu malu analizu. Svaka analiza je subjektivna, tako da na mene može utjecati to što živim na predmetnom otoku Ugljanu, mjestu Kali, i radim u Zadru i služim se ovom linijom. Analiza koju iznosim je moja vlastita, dakle, za ono što iznosim ne može biti odgovorno ni moj poslodavac, sveučilište u Zadru, ni pomorski odjel na kojem radim, niti Centar za interdisciplinarno istraživanje mora i pomorstva pod kojim je ova anketa provedena. Video je podijeljen u nekoliko dijelova, gdje je u svakom dijelu sumirano jedno područje ankete. Ovdje možete vidjeti te dijelove i putem veze možete proslijediti dalje na sljedeći video. U pojedinim dijelovima, na primjer, pokazujemo kako smo proveli anketu, koja su odredišta i svrha putovanja putnika, kojoj luci gravitiraju putnici, nekakve preferencije putnika, cijena koju su spremni platiti, nekakvi zaključci glede broja putnika i usporedba sa brojem putnika iz službenih podataka, na primjer brodara, te na kraju diskusija i zaključak koji možemo izvesti iz podataka koje smo prikazali.